razmišljajući o restoranu u Splitu, zanimala me možda samo ova lokacija. Ne znam koliko znate, ova lokacija je mjesto gdje su obitavali mnogi hrvatski kraljevi. I ova lokacija je kraljevska lokacija. Tu pored nas, na starome groblju, gdje je kapelica i crkvica Svetog Stjepana, tu su obitavali razni hrvatski kraljevi. Dolazili su ovdje, spuštali su se, ovdje su bile sike. Gledali su ovaj grad, divili se ovome našemu bogatstvu, blagu, dragulju. I sve to zajedno sam nosio u sebi i zanimao me restoran i zanimala me samo ova lokacija. Smatrajući i vjerujući da je naš restoran u samome vrhu splitske gastronomije, ali jednako tako želim biti objektivan i reći da mi imamo dosta prostora za napredak. Kako nismo dosta slavili ovih 7 godina, nego smo krećemo od 8. Rekli smo da taj prvi rođendan bude pravi i da se ne slavi ni jedan dan, ni vikend, nego da ga slavimo svih 7 dana. Prije svega, hvala dragome Bogu na svemu ovome. Ja smatram da bez njega moj uspjeh ne bi bio moguć. Zahvaljujući njemu, svim ovih dragi ljudima koji su uz mene, vjerujem da je on razlog što su oni tu. Želim na njih ostaviti dobar dojam, dobar utisak. Želim da se svi ovdje osjećaju kao jedna obitelj. Danas tako funkcioniramo, jer da tako nije, zrno soli ne bi mogao polučiti ove uspjehe i ne bi bili ovdje gdje jesmo. Stoga hvala svima onima koji su, pa makar kratko, prošli kroz naš poslovni projekt. Hvala ovima koji su ovdje, neki čak i od prvoga dana. Ja sam im na svemu neizmjerno zahvalan.